Moram reći da idući tjedan kolegicu Oliveru Majiću mene čeka mi sastanak. Prvo sa pročelnicima gradskih upravnih tijela, zavoda i službi, s predstavnicima zagrebačkog fonda i povezanih društava. Naš je zadatak do izbora koji se nemilosrdno približavaju, što možemo vidjeti, utvrdimo naše prioritete, ali i uputimo jedinstvenu poruku svim našim sugrađanima da ćemo i dalje raditi na kvalitetnoj usluzi i u području odgoja obrazovanja, socijalne zaštite, prometa, komunalne čistoće grada i svih drugih djelatnosti. Milan Bandić bio je frontman, bio je dirigent našeg orkestra. Njega više nema, ali vjerujte da svi mi znamo svoju partituru i da nas ništa neće spriječiti u predanom izvršavanju svih naših dužnosti. Opet ću ponoviti, u digitalnom smo dobu najviše dokumenata dolazi elektroničkom poštom. Pa i sve kad bi netko, eto kao što kažete, uništio neki dokument. Ne znam da li je to uopće u odnosu na tehnologiju kojom danas raspolažemo moguće. Mi smo ovdje da zagarantiramo javnu uslugu, mi smo ovdje radi političkih prepucavanja, mi se trebamo nadmetati programima. Krajnje vrijeme da nešto iz programskih deklaracije vidimo, ali po onome što smo vidjeli samo jedan dan nakon pogreba, bojim se da se to neće dogoditi. Idućih mjeseci, iduća 3 mjeseca do izbora jako puno važi izreći. No ono što mene brine je hoće li se iko tih ljudi poslije ispričati. Jer se ta politička uhljebljenja ili kako god hoćete nazvati neće dogoditi. Za nas se kaže da smo uhljebi, neznalice, da nismo stručni. Ja mislim da će ovaj tim ljudi itekako dokazati da to sve nije istina. Mislim da je to vrlo ružno, mislim da taj apel uzbunjuje javnost, da unosi nemir i da poručuje sve suprotno od stila načina rada našeg gradonačelnika. I moram reći da mi se čini nakon razgovora proteklih par dana sa svim mojim poštovanim kolegama da mi svi zajedno to nećemo. Mi smo na kraju krajeva kao stranka rada i solidarnosti već nakon potresa dogovorili se da će sve naše aktivnosti biti usmjerene na humanitarno djelovanje stranke, a ne na politički aktivizam i mislim da to u ovim trenucima ispravno. I u ovom trenutku mogu najaviti da ćemo mi kao stranka idući tjedan držati sjednice naših stranačkih tijela, razgovarati o ovoj temi i o svim našim zaključcima o tome nas izvijestiti. Hvala lijepa. Jučer je održan tehnički pregled donje postaje. U slijedu ovih dana imamo još negdje 6 tehničkih pregleda, tako da negdje krajem ovog mjeseca očekujemo da će se i to završiti i da ćemo dobiti dozvolu od ministarstva da možemo žući do pustiva. Ali pričekamo još ostali tehnički pregled. Mi smo stranka koja je jako dobro organizirana u gradu Zagrebu. U svim mjesnim odborima, gradskim četvrtima imamo jake organizacije. I mislim da je red na tim razinama zapravo se dogovoriti što i kako dalje. Zapravo mislim da čovjek najbolje funkcionira u medijima, ima najbolji odnos s novinarima i s medijima ako puno ne prati, tako da nisam nažalost pratila tu anketu. I mislim da, kao što sam rekla, doista smo svi posvećeni ovome poslu, na to se duboko koncentriramo i ankete su jedna normalna pojava, ali one u našem slučaju nikada nisu bile nekakav ne samo relevantan pokazatelj, nego zapravo nisu niti oblikovale naše političko mišljenje. Hvala. Nama je prioritet obnova grada Zagreba, prvenstveno objekata društvene, ali i gospodarske namjene, koji osiguravaju zapravo ovu visoku kvalitetu života u gradu Zagrebu i na tom putu doista neumorno radimo i nećemo stati. Priključite nam se u ponedjeljak, izlučimo tamo niz podataka koji su vezani upravo uz
obnovu objekata odgoja obrazovanja. Tu su jako važne informacije i vjerujem da će svi naši sugrađani biti jako zainteresirani vidjeti kako je stanje i na posljetku s mirom i radošću svoju djecu voditi u školu. I to je najbitnije.